Dobrodošli! Dobrodošli, počnemo ovaj vlog iz auta zato što upravo smo se spremili i idemo na mjesto koje se zove Hiran Minar, ako ne griješim, nebitno, napisat ću ako sam pogriješila, koje je udaljeno 70 km od grada. Uglavnom to je kao, sad je kao park, sad je kao izletište neko, a izgrađeno je u 16. stoljeću. Kao i obično neki mogulski imperator izgradio u sjećanje, u uspomenu na svoju neku muzu, ljepoticu, ženu, šta li već. Uglavnom to je služilo kao njihov neki gateway, kako se prevede gateway? Kao njihov neka oaza, kao neka njihova oaza u prirodi, jer je to tad još u to vrijeme bilo sve priroda kao u šumi, od grada gdje su oni išli i uglavnom znam da ima neka voda tamo, gledala sam slike, mislim da je sad to neka bara stajača i neka mala građevina koja je sad eto historijski landmark, kako se kaže landmark, nebitno, napisat ću. Uglavnom idemo tamo. Stigli smo. Htjela sam reći ono što ne mogu neke riječi da se sjetim, nije ono kao klasično ja se preselila i ne znam da pričam naš, nego ne koristim neke riječi skoro nikako i onda ne mogu u momentu da se sjetim kako se kaže, tako da zvuči kao tipičan sindrom kako se kaže kod nas. Međutim, nije. Uglavnom, stigli smo. I htjela sam reći, ovo je zapravo bilo u 16. stoljeću, opet ne mogu da se sjetim, ovdje su dolazili u lov, jer ovo sve bila šuma, džungla, i ovdje su dolazili da love jelene. I zapravo Hiran Minar, is it the name? Znači kula jelena, zato što Minar je kula, a Hiran je jelen. Tako da, evo, nešto novo sam sad naučila. Lijepo je jer je ovdje kao park. Komentarišemo sad da je jako lijepo mjesto jer ima ovdje veliki park i radnim danom je jako mirno, tako da ćemo vjerojatno doći opet. To je to. So that's the tower or no? That's the tower. What's this? It is like, can you see, it's like a courtyard or something. Iskreno, od ovog mjesta nisam očekivala da će me oduševiti, jer sam tražila na internetu. Gledala sam i na Instagramu i onako mislila sam da je obično neko historijsko mjesto. Međutim, jako je fino zato što ima i park. I jako je fino, mislim, zato što nema puno ljudi. Kako je slatka mala vjeverica. I druga mala vjeverica. Eno, ondje imaju i pedaline. Znam kako se kaže, zato što na engleskom zapravo ne znam kako se kaže. Tako da, pedaline. Sad ćemo ići malo tamo. Vidjela sam da se može prošetati tamo. Tako da idem i to da vidim. Eno piše, a minar was constructed near the grave of his pet antelope. It was his pet! Kako sam se provalila, nije za ženu, znači za jelena je. Za antelope is not a deer. Kind of a deer. Okay. Uglavnom, još ljepša priča nego da je za neku ženu. Šta sam saznala sad? To nije uopšte za ženu napravljeno, nego ova kula zapravo napravljena
zbog jelena, jer je on bio vezan za nekog jelena i dolazio je stalno ovdje i taj jelen je, desilo mu se nešto i onda je on to napravio navodno za jelena. Sad ćemo probati ići tamo. Ako mognemo. Boga mi, ući ćemo tamo, iako je zaključano i ne mogu svi proći, nego moraš dobiti neku dozvolu. Tako da idemo malo da prošetamo ovdje, tako divno, jedva čekam. Nice. Thank you. Kako je fino. Prelijepo. Sad ćemo na pedalinu. Jahan, what's the pronunciation? Jahangir. Jahangir. Nice. Uđemo unutra, da vidim ništa, tu samo zidine. Ali je fino. For upstairs, yeah, there is upstairs, but no stairs. Stairs for upstairs. Obično mjesta od kojih puno očekuješ te razočaraju, a mjesta od kojih stvarno malo očekuješ, kao što sam ja od ovog mjesta, te oduševe. Evo nas, evo nas. Venecija ugođaj. Dok ne udarimo ovaj zid, sve je dobro. Ali tamo je stvarno šuma, kao džungla. Sad shvatam što su ovdje voljeli da dolaze. Are we going to hit? Sudar zamalo. Gledaj nas. Uzeli smo na kraju ovu pedalinu. Because why not? Pogled je prelijep. Kad si ovdje na sred ovog jezercita. How did they get water here? Where is it from? Ponijeli smo snacks opet, snimala sam ovo na storije na Instagramu, ko me prati zna. Ovo su neki fox nuts, se zovu na engleskom. How do you call these in Urdu? Mekane. Mekane. Ja. I uglavnom predobro, bolje od kokica. I ovo su naravno one moje sa hurmama i orasima loptice. Friends are coming. Safwan's friends. Momak koji hrani vrane. Gledaj sad. Look how many. Evo zašto Lahore ima loš zrak, zato što prave ove cigle, evo dimnjaka, a evo zraka. Na kameri se u stvari ne primijeti ništa, evo zašto ima loš zrak. Sad je 5:23, tačno vrijeme zalaska sunca i evo ništa se